Na predmetu superviziju u socijalnom radu novo je to što potpuno menjamo fokus i umjesto na korisnika pažnju usmjeravamo na samog socijalnog radnika. Učimo kako naši stavovi, uverenja i lična iskustva utiču na rad sa ljudima, kako da zaštitimo korisnike od sopstvenih predrasuda i stereotipa, a i kako da se pobrinemo za sebe kada smo izloženi stresu koji pružanje podrške ljudima u teškim životnim situacijama često podrazumeva.